Zdravo svima, mi smo folklorni ansambl Panonija Tuzla, a ovaj put idemo u Teočak. Čim smo došli, imali smo nekih sat vremena slobodno, pa smo se zaputili prema njihovoj osnovnoj školi gdje smo se presvukli i dobili sendviće, vodu i banane. Nakon toga smo sišli u hol, zatim smo izašli na igralište osnovne škole gdje smo se slikali individualno i grupno, a onda je uslijedila jedna velika grupna slika svih društava. Nakon toga je konačno krenuo defile gdje nas je vrijeme fenomenalno poslužilo jer je trebala biti kiša, ali ipak kao što vidite sunce sijalo. Nakon toga smo razapeli jedno veliko kolce ispred sportske sale gdje smo naravno poslije ušli da igramo i kao što vidite sala je fenomenalna. Bilo je dosta publike, nekih 500 do 1000 ljudi nas je dočekalo. Nakon toga naravno naša Arijana je prihvatila, uzela zahvalnicu i onda su se naravno društva redala. I nakon toga naravno ostali smo dogledamo još društava pa je bilo vrijeme krenuti kući.